Član predsjedništva Bosne i Hercegovine Milorad Dodik rekao je da se i dalje protivi imenovanju novog nemačkog ambasadora u BiH, te da će zato pokrenuti mehanizam zaštite vitalnog nacionalnog interesa, pa će, kako kaže, Narodna skupština Republike Srpske morati da zauzme stav o davanju agremana novom nemačkom ambasadoru. Mi ne blefiramo, mi uvijek vodimo politike jasno i precizno. I sve ovo godine koje sam u policiji nikada nisam blefirao na taj način da bi nešto potegao. Naravno, svjestan sam ja te situacije oko skupštine, ali i rasprava na samoj skupštini će pokazati ko razumije globalne trendove, ko ne razumije trendove.